Dobar dan svima. Danas je prekrasan, prelijep dan. Vedro nebo, toplo je. Vjetrić samo malo puše kako ne bi bilo prevruće, tako da je fantastično. Danas jedna na prvi pogled šaljiva tema, ali nije, tema je ozbiljna. Želim vam prepričati jedan projekt, jednu ideju znanstvenika koji ulažu svoj trud, novac i znanje kako bi spasili živu vrstu i životinjsku, pa možda i ljudsku, od uništenja, odnosno od klimatskih promjena, odnosno od metana. Članak o ta dva genijalca i o njihovom projektu stavit ću vam u opis ovog videa, a ja ću vam ukratko prepričati što su ti dečki zamislili kako bi nas sve skupa spasili. Dakle, njihova firma koja se zove Kolosal bavi se povratkom u život izumrlih životinjskih vrsta. Kako onih koji su odavno nestale, tako i vjerojatno, ako se ova agenda nastavi, ovih koje će u sljedećim desetljećima izumreti. Njihova ideja je od vlasnika i možda direktora, suvlasnika, genetičara, da u azijskog slona ubace genetske informacije mamuta kojeg nema među živima 4000 godina i da vjerojatno u sljedećem desetljeću, oni kažu da bi prvi mamuti trebali zaživjeti za jedno 15 godina, mogli pustiti u Sibir te novo nastale GMO mamute koji će rušiti stabla kako bi se oporavila zelena površina. Iskreno rečeno, nije mi jasno kako se to rušenjem stabala obnavlja zelena površina. Ja sam mislio da se to radi sadnjom stabala, kojeg su agendaši koji zazivaju i govore i trabunjaju o klimatskim promjenama sasjekli zemlju koju su potrovali i vode i sve ostalo. Oni su najžešći zagovornici tog laprdanja. Meni stvarno nije jasno kako se to rušenjem stabala obnavlja zelena površina, a pogotovo mi nije jasno zašto bi za to trebali poslužiti genetski modificirani mamuti koji će se roditi kada se u azijskog slona ubaci genetska informacija o životinji izumrle prije 4000 godina. Eto, napišite i vi šta mislite o ovoj ideji, o ovom fenomenalnom projektu, i ako neko zna objasniti kako se to rušenjem stabala obnavljaju zelene površine, neka slobodno napiše. Evo, lijepo vas sve pozdravljam, čujemo se i vidimo, bok.